uvaženi mediji, poštovani predsjedniče Republike Hrvatske, ja želim prvo da kažem danas da sam ja ovdje u posjeti kod prijatelja u svojstvu prijatelja. I mislim da je to najvažnija poruka koju danas želim da kažem i predsjedniku Hrvatske i naravno građanima i građankama Hrvatske. Zato mi je posebno drago da sa ovoga mjesta mogu da poručim da Crna Gora i Hrvatska imaju zaista prijateljske odnose i što brižno njegujemo naše partnerstvo. To potvrđuju i kao što je predsjednik Milanović rekao, učestali susreti na najvišem nivou. Zašto ne reći da su ti susreti dodatno učestali i nakon demokratskih promjena vlasti u Crnoj Gori. Posjetit ću da mi je bilo vrlo drago da je gospodin Milanović prisustvo mojoj inauguraciji u Podgorici prije samo 3 mjeseca i gospodine predsjedniče hvala na tome. Da sam predsjednika vlade gospodina Plenkovića prije samo 2 mjeseca gostio također u Podgorici u okviru jednog regionalnog samita. I zaista evo koristim ovu priliku da se zahvalim i predsjedniku Milanoviću na njegovom pozivu i na ovako jednoj srdačnoj dobrodošlici. Koristim priliku također da naravno pozovem predsjednika Milanovića da nam uskoro dođe i u uzvratnu posjetu Crnoj Gori. Tako da, što se tiče naših odnosa, oni su, kao što sam rekao, prijateljski, saveznički odnosi u okviru NATO alijanse i na taj način, upravo to savezništvo u okviru NATO alijanse pruža, čini mi se, jednu dobru platformu za dalje poticaje među državne saradnje. Cijenimo zaista podršku koju Hrvatska pruža Crnoj Gori kad je u pitanju naš put na članstvo u Europskoj uniji i prenio sam poruke gospodinu predsjedniku da zaista smatram da bi što skorije učlanjenje Crne Gore u Uniji bio jedan jako dobar pozitivan signal prema ostatku regiona i da je to jedna priča koja je puno veća od Crne Gore. Mislim da to zvaničan Zagreb dobro razumije i negdje sam i zatražio pomoć zvaničnog Zagreba da to razumijevanje dodatno bude prenešeno i Briselu. Crna Gora ostaje naravno posvećena dobrosusjedskim odnosima sa Republikom Hrvatskom i zaista mi je drago da je ovo i moja prva zvanična posjeta na nekoj od zemalja članica Europske unije. Znati da to ima jednu dozu simbolike i upravo sam i na taj način htio da pošaljem poruku mene kao predsjednika Crne Gore i posvećenosti prijateljstvu između Crne Gore i Republike Hrvatske. Želim da čestitam Republici Hrvatskoj na svemu dobrom što smo uradili u prethodnom periodu, na deceniji članstva u Europskoj uniji, na skorom učlanjenju u Schengen i u Eurozonu i mislim da su to zaista veliki koraci od kojih mi kao susjed možemo dodatno da naučimo. Pripremajući se za ovu posjetu, još sam se bolje upoznao sa našom intenzivnom saradnjom u brojnim oblastima i vjerujem da možemo još dodatno više. Ja ću se zalagati da naša saradnja u narednom periodu bude dodatno i osnažena. Tim prije, jer su u procesu zaključivanja nekoliko memoranduma u različitim oblastima između Crne Gore i Republike Hrvatske, o čemu ću naravno dodatno razgovarati i u okviru susreta sa predsjednikom vlade Republike Hrvatske. Prenijet ću i jednu želju da bih kao predsjednik volio da što prije vidim i nakon formiranja nove crnogorske vlade, možda istorijski važnu prvu sjednicu zajedničku vlada Crne Gore Republike Hrvatske u okviru koje bi se naravno diskutovalo i rješavalo dodatno sve one stvari koje bi bile dobar temelj u unapređenju naših odnosa. Ono što također želim da kažem je da je hrvatska nacionalna manjina u Crnoj Gori, kao i crnogorska nacionalna manjina u Hrvatskoj, da naravno daju jedan dodatan doprinos našim odnosima. Drago mi je što hrvatska zajednica ima svog predstavnika u novom sazivu Skupštine Crne Gore i mislim da je to jedan dobar put i nadam se da će upravo i partija koju predstavlja gospodin Vuksanović biti dio naredne crnogorske vlade. Gospodin Milanović je spomenuo da smo mi otvoreno iskreno razgovarali o par otvorenih pitanja koje
postoje između Crne Gore i Hrvatske. Ono što ja ovdje mogu da vam kažem da sam ja sva ta pitanja naslijedio od svojih prethodnika, vidjeti po svojim godinama, po mojim godinama da nijedno od tih pitanja ja nisam kreirao. I ono što sam vrlo jasno rekao predsjedniku, da se zalažem na principima dobrosusjedskih prijateljskih odnosa, da se u narednom periodu intenzivira rješavanje svih otvorenih pitanja i na nivou naravno dvije vlade. Još jednom zaista hvala na ovako lijepoj dobrodošlici, radujem se ostatku posjete i radujem se i vašoj izuzetnoj posjeti Crne Gore.